Na Splitskom poluotoku prebivalište je pronašlo preko 160.000 stanovnika i preko 90.000 njihovih registriranih limenih ljubimaca. Stoga i ne čudi što se upravo u ovom gradu smjestio najgušće naseljen kilometar kvadratni u Republici Hrvatskoj. A kada na ove brojke dodamo još 20.000 turista koji se svakog dana u ljetnim mjesecima kreću gradom, te informacije obećavaju blagi kaos. Je li uistinu tako, provjerili smo s današnjim gostom. Dobar dan. Dobar dan, profesore, dobar dan. Dobar dan. Samo dajte. Evo, da se smjestim. Zavezat se. Je, da ne svira. Da ne svira. Dobrodošli u koordinaciju. Hvala na pozivu. I koji nam je plan za danas, profesore? Malo ćemo se provozati nekim ključnim točkama u gradu što se tiče prometa i prokomentirati situaciju, stanje, planiranja, upravljanja, planova izgradnje i da vidimo šta bi to se trebalo dogoditi da bude bolje stanje. Evo nas u trajektnoj luci Split gdje imamo ogroman putnički promet, gdje se slijevaju ljeti pogotovo sva vozila turistička što idu prema srednje-dalmatinskim otocima. Uz to idu i autobusi i teška teretna vozila i uz brojna konfliktna pješačka kretanja dolazimo do problema najviše na izlazu iz luke. Trenutno što se tiče ovog jednoznačnog izlaza najveći problem je prelazak pješaka i zaustavljanja autobusa jer je prosječna brzina kretanja onda 1 km/h dok ne dođe do potpunog kolapsa kad dođe istovremeno 2 veća ili 3 veća trajekta. Kad bi se makli pješaci, radili smo i neke simulacije, onda bi prosječna brzina bila 8-9 km/h, ne velika, ali nikad ne bi došlo do opterećenja šire gradske mreže. Sada se radi anketni natječaj za luku namjene površina koje neće još privlačiti dodatni promet, a ako se još isplaniraju dodatne namjene površine, onda se treba razmisliti i o nekim tunelskim rješenjima. Za sada nešto što bi se trebalo na brzinu napraviti, postoje par varijanti rješenja interventnog izlaza, ovdje tačno na izlazu iz trajektne luke ravno preko pruge izlazi se gore na jedan trg i onda dvotračnom cestom vanka, što bi znači omogućilo 2 traka na izlazu i to bi smanjilo promet. I to je jedna varijanta da se izmjesti luka, ali ovdje imamo lučka uprava planira jedan trajektni promet izmjesti u sjevernu luku, drugo poduzeće planira nešto drugo. U Splitu, od kad nema urbanističkog zavoda, mi se čini da fali zajedničkog planiranja, a pogotovo upravljanja prometom, znači svih vidova prometa. Evo, s ove strane imamo trenutno Solinsku ulicu, jedan trak u svakom smjeru. Vidjet ćete da su tu uvijek gužve, imamo lijevo skretanje semaforizirano, ali bez posebnog traka. Kad jedno auto stane skreni lijevo, napravi se kolona od par stotina metara. Ali postoje Hrvatske ceste i županijske ceste, planiraju napraviti tu jedan četverotračnu prometnicu, jedan veliki kružni tok koji bi se spojio na ovu mrežu i dalje bi se ona imala i spoj i na državnu cestu, odnosno na izlaz prema Zagrebu i vamo preko Zagorskog puta spoj na uži centar grada. Tako bi se optimalno raspodijelio promet. Eto ga, profesore, napravili smo lijep džir po Splitu. Jesmo, dobar džir. I nije sve tako sivo opet. Nije, otprilike kao i vrijeme. Malo bura, malo kiša. Je, ali sve smo stigli obići. Ali podnošljivo. Je. Eto, hvala, čujemo se još ovom prilikom, zvaću ja. Hvala vama, vidimo se. Eto ga, pozdrav. Normalno. Split je idealan primjer grada kojem je masovni turizam otežao cjelogodišnji život njegovih žitelja. Problem nećemo riješiti na način da potjeramo turiste jer nećemo pilati granu na kojoj sjedimo. Dobar dio problema možemo riješiti pametnim planiranjem i pametnom gradnjom. Ne apartmana, već različitih prometnih rješenja, poput prometnica, obilaznica, mostova, tunela, garaža kao što je meni iza leđa i svega drugoga.
I baš kako će glasiti ona splitska u budućnosti, pali mišalicu, odmotaj kabele, zdravi i veseli bili.